Dobar dan, danas ćemo govoriti o bazama podataka, napravit ćemo uvodni dio, te ćemo reći kako baza podataka utječe na našu aplikaciju, koja će imati veze sa pohranom podataka i kako će ona biti integrirana sa aplikacijom koju ćemo razvijati u programskom jeziku PHP. Znači, kada govorimo o bazama podataka, onda možemo reći da je ona dobro organizirana, najčešće relacijski povezana kolekcija podataka, te možemo reći da u bazama podataka se pohranjuju podaci koje je potrebno dugoročno skladištiti. Ajmo vidjeti kako ona točno izgleda kada govorimo o samoj bazi podataka, gdje su podaci zapravo sirovi informacijski sustav koji definiraju vrijednosti koje se nalaze u entitetima definiranjem atributa i njihovim tipovima podataka, gdje će biti korisne informacije koje će se dobivati obradom podataka, te na koji način ćemo povezivati te entitete pomoću primarnih i sekundarnih ključeva, te na koji način će onda biti te relacijske tablice, odnosno relacije između tih tablica vezane i na koji način će se onda prikazati informacije u našem pregledniku, jer će se na kraju cijela ta priča koncipirati na način da ćemo htjeti napraviti aplikaciju koja će izvlačiti informacije iz same baze podataka. Baza podataka je dobro organizirana i računalno čitana, najčešće relacijski povezana kolekcija podataka, i to nam je jako važno da se radi o relacijski povezanim podacima, iz razloga što se podaci nikada ne smiju pojavljivati više od jednog puta, jer ukoliko ih ponavljamo, postoji mogućnost pogreške prilikom preuzimanja tih podataka. Sustavu baze podataka primarne su zadaće pohrana, integritet i interpretacija podataka, i one se zapravo, kada govorimo o poslovnim aplikacijama i pogotovo našim web aplikacijama, koriste za informacije koje ćemo mi možda uhvatiti iz neke baze. Koristit ćemo MySQL bazu podataka u koju ćemo pohranjivati informacije, te ćemo na taj način moći dohvatiti te podatke neovisno o samoj aplikaciji. Neka struktura kako bi izgledala recimo taj jedan informacijski sustav koji će nam omogućiti dohvat podataka od strane korisnika, database system administratora ili osobe koja mora raditi sa tim podacima u bazi podataka. Postoje različite strukture korisnika, a isto tako postoje i različiti alati i programi pomoću kojih ćemo dohvaćati informacije u bazi. Pa tako imamo korisnika baze podataka koji će imati neki interfejs, odnosno sučelje pomoću kojeg će pisati upite na bazu, gdje će dohvaćati informacije pomoću tih alata i na taj način dobiti rezultate pretraživanja. I imamo korisnika koji će manipulirati sa samim entitetima, odnosno kreirati usere, kreirati entitete, unositi, mijenjati ili brisati podatke u tablicama. Isto tako možemo reći da kada govorimo o administratoru baze podataka, oni koriste DBMS sustav, odnosno Database Management System, koji će nam omogućiti manipulaciju sa bazom podataka, i mi ćemo u našem slučaju koristiti PHP MyAdmin, ali isto tako postoje i drugi alati za manipulaciju bazom podataka. Sve moderne baze podataka koje se koriste u
nekom vanjskom svijetu, možemo reći da komuniciraju pomoću SQL naredbi, odnosno query language je jezik pomoću kojeg ćemo manipulirati i bazom podataka, znači kreiranjem različitih tablica, entiteta, odnosno atributa i tipovima podataka, te unosom podataka u same tablice, izmjenom tih podataka i brisanjem podataka. Znači, SQL je Structured Query Language koji nam omogućava rad sa bazama podataka, a prvu komercijalnu relacijsku bazu podataka koristio je Oracle 1979. godine i zato je recimo MySQL baza podataka vrlo dobra jer je to light verzija Oracle baze. Ona se možda više koristi u komercijalnim svrhama kada govorimo o nekim većim desktop aplikacijama, dok se za baze podataka u web okruženju, odnosno internet okruženju, koristi light verzija, odnosno MySQL. Idemo vidjeti primjer naše aplikacije, odnosno same baze podataka koju ćemo koristiti u našim primjerima, kako će ona izgledati i kakva je struktura same baze. Pa kada otvorimo na GitHubu tu SQL tablicu, odnosno dokument koji se nalazi u repozitoriju na profilu asimec1, možemo vidjeti sljedeći SQL naredbu, a to je create table countries, koji će imati vrijednosti, odnosno entitete, odnosno atribute u samom entitetu countries ID, country code i country name. To će biti prva tablica koja ima određene tipove podataka. Imamo integer, variabilni karakter, to je za country code, i country name će biti variabilni karakter od 100 znakova. Sljedeća tablica, dobro, ovdje insertiramo podatke u tu tablicu, ovo je neki SQL dokument koji će nam poslužiti za jednostavno uvođenje entiteta u našu bazu. Imamo tablicu news koja će imati neki ID, title, description, date, picture i archive. Ovdje je date timestamp i archive je enumeration yes or no, znači imamo dvije opcije da li možemo ubaciti u tu tablicu da ili ne, da li je arhivirana ili nije arhivirana vijest. Treća tablica će biti users. Isto tako imamo određene atribute koji će se nalaziti u ovom entitetu, pa ćete vidjeti kako ćemo ih koristiti prilikom rada sa našom bazom podataka. Prvo ćemo napraviti pomoću phpMyAdmin sučelja importiranje tih informacija u samu bazu, kreiranje baze, kreiranje tablica, atributa i definiranje njihovih tipova podataka. Idemo vidjeti kako ćemo napraviti importiranje tih podataka u samu bazu, pa ćemo kopirati ovaj cijeli dokument koji se nalazi u repozitoriju na GitHubu. Otvorit ćemo phpMyAdmin na našem localhostu, odnosno na našem XAMPP paketu. Upisat ćemo localhost. Možemo otvoriti ovaj dashboard ako sve uredno radi. Pokrenemo MySQL bazu podataka. Ona je pokrenuta na portu 3306. I u tom slučaju možemo onda kliknuti na phpMyAdmin. Treba se moći otvoriti sve baze koje se nalaze u našem repozitoriju. Kliknut ćemo na SQL. I ovdje ćemo zalijepiti kod koji smo kopirali iz našeg repozitorija sa GitHuba.
kada želimo napraviti našu bazu, moramo kreirati klikom na new ime baze, stavit ćemo da se zove webprog, kliknemo create, izabrat ćemo UTF-8 i onda možemo unutar te baze kreirati tablice koje smo kopirali sa GitHub repozitorija u SQL prozor, zalijepimo naredbe koje smo spremili i kliknemo go, te će nam se kada odaberemo bazu, znači možemo vidjeti da je u bazi webprog se nalaze tri entiteta, countries, news i users. Ako odaberemo entitet countries, tu ćemo vidjeti atribute ID, country code i country name, te će se moći prema našoj aplikaciji koja će se vezati na samu bazu podataka vidjeti da kada izaberemo iz padajućeg izbornika države koje se nalaze u našoj bazi, one će biti ispisane u ovom padajućem izborniku. Pa ajmo napraviti unos podataka kroz formu, gdje ćemo unosom tih podataka zapravo upisati vrijednosti u našu bazu podataka pod users. Pa idemo vidjeti kada odaberemo tablicu users, trenutno nemamo nijednog korisnika zapisanog u toj tablici. Idemo ispuniti formu. Idemo odabrati državu, znači izabrali smo državu iz padajućeg izbornika i kliknemo na submit, dobili smo uspješnu registraciju kroz našu aplikaciju i idemo vidjeti da li su se podaci pohranili u našoj bazi. Stisnemo na refresh. Dobit ćemo da se taj podatak koji smo unijeli kroz formu zapisao u našu bazu. S time da ID je jedinstven, broj 19 je broj koji će se automatski povećati kod svakog novog unosa. First name, last name su neki variabilni karakter, email adresa također. Password, kao što vidite, da je kriptiran, znači bez obzira što ste upisali neki password koji ste odabrali za prijavu, on će biti kriptiran, odnosno ako neko želi pristupiti bazi i provjeriti koji je password, neće ga moći pročitati. Country je relacija, znači ovdje sam zapisao njegov ID, on je u tablici countries primarni ključ, dok je u tablici users sekundarni ključ. Datum je automatski dodan prema timestampu, trenutni unos podataka u samu tablicu. Kada je podatak zapisan, taj datum će biti definiran u tom retku. I za početak imamo archive yes, odnosno kod novog korisnika kojeg smo dodali u tablicu, on će biti arhiviran dok ga administrator ne odobri. Znači postoji mogućnost kod atributa archive da ima vrijednost yes or no, nema treće vrijednosti. Dobro, sad smo vidjeli kako bi ta baza trebala izgledati za našu aplikaciju, pa ćemo vidjeti što zapravo sve baza podataka nam omogućava kod aplikacija koje se njome služe, a danas većina takvih baza podataka o kojima ćemo govoriti se koriste u bilo web aplikacijama ili nekim desktop aplikacijama.
Kada govorimo o bazama podataka, to je skup međusobno povezanih podataka koji su pohranjeni u nekoj vanjskoj memoriji računala, odnosno na nekom serveru koji se može nalaziti bilo gdje u svijetu. Pristup toj bazi podataka pristupamo pomoću same aplikacije koja se mora nalaziti na istom serveru i na taj način dohvaćamo informaciju ovisno o samom requestu, odnosno traženju korisnika, a u skriptnom jeziku ćemo raditi SQL naredbe koje će onda dohvaćati informacije ovisno o potrebama samog korisnika. Ono što je bitno je da tim podacima koji se nalaze u bazi mogu istovremeno pristupiti različiti korisnici pomoću različitih aplikacijskih programa i zapravo ta integracija, odnosno konzistentnost podataka je jako važna, jer ukoliko mijenjamo informacije u samoj bazi, bitno je da su te podaci normalizirani i da se ne ponavljaju i baš zbog toga radimo relacije između tablica u samoj bazi. Ono što je jako važno je da možemo pohranjivati, mijenjati, brisati i čitati podatke, i to je takozvani CRUD na bazi podataka, odnosno create, read, update i delete, koji će onda omogućavati sve ove opcije koje ćemo koristiti kroz aplikaciju, odnosno kroz web sučelje. Korisnik, odnosno administrator baze podataka, može pristupiti samoj bazi preko nekog programa koji će mu služiti za rad sa bazom podataka, a takav sustav za upravljanje bazom podataka se zove Database Management System ili kratica DBMS. To je program za stvaranje i upravljanje bazama podataka. Mi ćemo u našem slučaju koristiti PHP MyAdmin koji će biti integriran sa XAMPP bundle paketom, a ne možemo korisnicima dati da pristupaju našoj bazi podataka preko PHP MyAdmina, pa ćemo za takve korisnike kreirati web sučelje u našoj web aplikaciji preko kojeg će se korisnik morati registrirati i nakon toga prijaviti da bi mogao koristiti samu aplikaciju. Podaci u bazi su logički organizirani u skladu s nekim modelom podataka, znači postoje različiti modeli koje možemo koristiti prilikom razvoja same baze podataka. Trenutno je relacijski model najkorišteniji prilikom razvoja web aplikacija, a postoje različiti modeli kao što su relacijski, mrežni, hijerarhijski i objektni modeli, pa ćemo vidjeti na temelju takvih modela što je najbolje koristiti u kojem trenutku, ali s obzirom na situaciju kod web aplikacija, najbolje je koristiti relacijski model koji je danas u 99% slučajeva. Znači, kada govorimo o modelu podataka gdje je skup pravila koji određuju kako će izgledati neka logička struktura same baze, bitno nam je definirati entitete koji će se nalaziti u našoj bazi, te njihove atribute i tipove podataka koji će biti prije nego što krenemo sa samom izradom i baze i aplikacije. Database Management System podržava modele kao što su relacijski modeli koji su zasnovani na matematičkom pojmu relacije. Znači, kada govorimo o relacijskom modelu, tu se radi o vezama između dviju ili više tablica ili entiteta, gdje imamo primarni ključ u jednoj tablici, a vežemo se sa sekundarnim ključem u nekoj drugoj tablici. Primarni ključ je jedinstven i ne smije se ponavljati, on mora biti unik, a u nekoj drugoj tablici, znači njegova relacija, će biti u sekundarnom ključu koji se može naravno ponoviti i više puta, a veza, odnosno relacija između te dvije tablice će biti pomoću primarnog i sekundarnog ključa. Kod mrežnog modela baza je prikazana usmjerenim grafom. Kod hijerarhijskog modela baza je prikazana stablom ili skupom stabala,
A kod objektnog modela je baza je skup trajno pohranjenih objekata koji se sastoje od svojih internih podataka i metoda za rukovanje sa tim podacima. Ono što želimo postići korištenjem baza podataka je fizička nezavisnost podataka, gdje ćemo razdvajati neku logičku definiciju baze od stvarne fizičke građe na način da ćemo imati samu aplikaciju koja će funkcionirati nezavisno od baze, gdje ćemo onda tu samu aplikaciju povezati sa bazom i dobiti informacije u samoj aplikaciji. Isto tako, ako uklonimo tu vezu, možemo vrlo lako raditi neke korekcije na samoj aplikaciji, vraćanjem veze, odnosno povezivanjem sa samom bazom podataka, informacije koje smo pohranili u bazi, automatski izvlačimo u pojedina dijela naše aplikacije, gdje će onda ona komunicirati sa samom bazom. Logička nezavisnost podataka, gdje se razdvaja globalna logička definicija cijele baze podataka od logičke lokalne definicije za jednu aplikaciju. Danas je dosta česta situacija da svaki program kojeg imamo i radimo sa nekim podacima, taj softver mora koristiti neku bazu podataka koja će biti primjerena za takvu aplikaciju. Imamo fleksibilnost pristupa podacima, gdje smo recimo u nekim starijim strukturama baza podataka morali unaprijed definirati kojim smjerom će ići sama baza, odnosno podaci u bazi, i morali smo ići tim redoslijedom kako bi pristupili tim podacima, znači bili su predefinirani, a danas je stvarno moguće bez tog hijerarhijskog pristupa podacima u bazi pristupiti svim informacijama, te je fleksibilnost bitna stavka u relacijskim bazama. Istovremeni pristup podacima od različitih korisnika, gdje ćemo imati mogućnost da se više korisnika u istom trenu spoji na samu bazu i pretražuje informacije, je jedna od ključnih stavki. Čuvanje integriteta same baze podataka, gdje se nastoji sačuvati korektnost i konzistencija podataka, te mogućnost oporavka nakon kvara. Ukoliko nam se sruši baza podataka, moramo je moći vrlo jednostavno i brzo vratiti, odnosno postaviti u operativno stanje. Zašto neovlaštenog pristupa, odnosno korištenja same baze, odnosno tablica u bazi, je isto tako bitna, te mogućnost određenih pristupa različitih korisnika samim podacima, gdje onda možemo definirati razinu pristupa određenim informacijama ili određenim akcijama pojedinih korisnika koji administriraju bazu podataka. Još su neki od ciljeva zadovoljavajuća brzina pristupa, mogućnost podešavanja i kontrole, gdje ćemo imati različite informacije koje ćemo dati određenim korisnicima koji će pristupati tim podacima u bazi. Kada govorimo o arhitekturi baze podataka, onda možemo reći da se ona sastoji od tri sloja, a to su fizička razina, globalna logička razina i lokalna logička razina. Kod fizičke razine ona se odnosi na prikaz i raspored podataka na jedinicama vanjske memorije. Kod globalne logičke razine, koja se odnosi na logičku strukturu cijele baze, i na lokalnu logičku razinu, koja se odnosi na logičku predodžbu o dijelu baze koje koristi pojedina aplikacija, gdje ćemo imati različite strukture ovisno o arhitekturi bazi podataka, pa ćemo vidjeti kako ona izgleda u ovom nekom šematskom prikazu, gdje imamo lokalnu logičku razinu u smislu nekog aplikacijskog programa korisnika koji se nalazi za nekim terminalom
ili neke druge aplikacije koje se mogu spajati na samu bazu podataka. Različiti pogledi u samoj lokalnoj logičkoj razini. Kod globalne logičke razine imamo šemu podataka kako će se određene informacije pohranjivati u tablice, znači da ti podaci ne budu krivo interpretirani u određenim slučajevima. Evo recimo imamo najčešće situaciju kada pohranjujemo vrijednost date ovisno o formatu kojeg želimo pohraniti u samu tablicu, pa je recimo bitno da imamo dobro definiranu strukturu, znači ako govorimo o tipu podataka date, da je ona definirana na način da je to godina minus mjesec minus dan. I na kraju imamo fizičku razinu pohranjivanja, odnosno raspored pohranjivanja i hardware na koji će se pohraniti ti podaci, gdje će biti smješten, ovisno o tome gdje će biti smještena sama baza, ali isto tako mogu biti pohranjeni na više različitih jedinica, gdje ćemo onda povezivati, ovisno o potrebama same aplikacije, i pozivati informacije sa pojedinog hardvera. To bi bilo za uvodni dio sve. Evo, hvala vam na strpljenju i do slušanja.